Danas se uključujemo iz novog, tačnije renoviranog Voli marketa na Zlatici. Pa evo šta se sve ovdje nalazi za vjerne Volijeve potrošače i kupce. Tako je, danas smo u prilici da poželimo dobar dan kupcima u Voli marketu na Zlatici koji je danas otvoren. Ovdje na samom izlazu iz Podgorice prema sjeveru, odnosno ulasku u Podgoricu, i potrošači imaju priliku da uživaju u jednom potpuno novom ambijentu, u potpunosti prilagođenom potrebama savremenog čovjeka, kako za jednu brzu, ugodnu, praktičnu kupovinu, tako i za jednu ozbiljnu nabavku za porodicu. Ono što mogu očekivati ovdje, kao i do sada, sjajne cijene, odlična ponuda i vrhunska usluga. Mi smo imali zaista veliku želju da potrošačima u ovom dijelu grada na Zlatici, koji su birali Voli od prvog dana kada je otvoren na ovom istom mjestu prvi market, ukazivali nam povjerenje i osjećali smo obavezu da upravo njima pružimo jedan ovakav objekat koji je u potpunosti osavremenjen i prilagođen njihovim potrebama. Danas ste pripremili i popuste, pa šta se to može kupiti po sniženim cijenama? Da, danas smo pripremili sjajne popuste, 10% na sve račune, znači danas potrošači mogu da iskoriste sjajnu priliku da trguju po najpovoljnijim uslovima, a ono što će ih sigurno obradovati je to što će u novoj osavremenjenoj ponudi moći da odaberu nešto iz našeg programa svježe cijeđenih sokova, unaprijed pripremljenih obrok salata, sendviča. Tu je i pekara koja nudi jedan bogat izbor svježe pripremljenih peciva. Kao što se i očekivalo u novim objektima, tu je pakovano meso vrhunskog kvaliteta, proizvodi naše farme, suhomesnati proizvodi, delikates proizvodi koji će, sigurna sam, i najprobirljivijim kupcima predstavljati odličan izbor. Voće, svježe voće i povrće s fokusom na domaće, prostran sektor hemije i s posebnim fokusom na Volin proizvode. Dobrodošli u Voli na Zlatici. Ja Voli znam od samog početka, tu živim, tu trgujem i sad sam šefici rekao da nam je bilo neobično ovaj mjesec dana što je bilo zatvoreno. U svakom slučaju Voli je jedna renomirana i kvalitetna firma. Vjerni potrošač ovdje, od kad je prvi put otvoreno ovdje sam stalno. Ja sam oduševljen, stvarno. Čekali smo malo duže, ali ovo je ono pravo. Ja stalno ovdje, svu penziju ovdje ostavljam. Sad je baš super, odličan. Osoblje je samo tako. Super jutros. Usluga je odlična, cijene su povoljne. Odlično, baš je lijepo. I Voli prelijepo, stvarno. A na sve freška roba, to je najbitnije. Mnogo bogatija ponuda, usluga je uvijek ovdje odlična, a tome nema zamjerki.